Lijep pozdrav, dobrodošli na gimnastičku gimnaziju, ja sam Filip. Ja sam Dominik i u ovom videu ću vam pokazati 6 najboljih gimnastičkih vježbi u paru. Naravno, te vježbe ćemo moći raditi kod kuće, ali isto tako na kraju ovoga videa imamo jednu bonus vježbu za vas. Tako da ostanite s nama do kraja. A prije što krenemo u video, razbijte taj subscribe i opalite to zvonce. I naravno, opalite like na ovom videu. Prva vježba su sklekovi sa peticom. Vi i vaš prijatelj trebate biti glavama jedan nasuprot drugog. I dakle, idete u sklek i kad se dižete, dajete si naprimjer desnom rukom, desnom rukom peticu i onda idete opet u sklek i onda drugom rukom i tako ponavljate vježbu. I naravno u isto vrijeme radite sklekove. Sad idemo u novu vježbu. Dakle, sljedeća vježba koju ćemo raditi, odnosno druga na ovom popisu, su sklekovi i skokovi i provlačenje. Dakle, malo je komplicirano nazvati nekako ovu vježbu, ali evo, pogledajte zapravo kako izgleda ova vježba. Dakle, jedan član, odnosno možete to biti vi, radite, stojite u poziciji skleka i vaš prijatelj se treba provući ispod vas, dakle ispod vaših prsa, i kad se on ustane, vi napravite sklek i on zatim preskoči vas. I onda vi ponovno se ustanete u sklek i on se opet provlači ispod vas i onda se spustite u sklep i on skače preko vas. A jedna dodatna varijanta koju možete raditi je da kada vi napravite sklep, on vas preskoči i onda se zapravo zamijenite, on se spušta u sklep, odnosno u upor u skleku, vi se provlačite ispod njega i onda on radi sklep, vi skačete i tako se zapravo možete cijelo vrijeme mijenjati ili možete raditi da u isto vrijeme zapravo prvo jedan radi sklekove, a drugi se provlači i skače i tako se zmijenjate. To je zapravo bila druga vježba i sada je vrijeme za treću vježbu. Dakle, iduća vježba su trbušnjaci. Vi i vaš par sjednete jedan nasuprot drugoga i morate zakačiti noge tako da vam bude u ravnoteži i stavite ruke iza glave i spuštate se u isto vrijeme i podižete tako da možete aktivirati trbušni zid i radite u isto vrijeme, podižete se gore i morate sve raditi u ravnoteži da ne možete poremetiti vašeg prijatelja i probajte napraviti što više ponavljanja. A sad idemo na sljedeću vježbu. Evo, već smo došli do četvrte vježbe, dakle, četvrta vježba koju ću vam pokazati sada u paru su plank i skokovi, odnosno je plank i skokovi. Dakle, jedan od vas drži plank, normalni plank na laptopima, i drugi partner, odnosno drugi od vas dvojice, zapravo radi skokove preko vas. Dakle, onaj koji drži plank, jednostavno normalno drži plank, a ovaj drugi zapravo radi skokove, može to biti preko nogu ili preko samog tijela, ovisno sad malo je, s obzirom da je više tijelo, malo će biti teže, pa možete modificirati zapravo vježbu, i što znači da možete napraviti vježbu lakšom ako skačete preko nogu i težom ako skačete preko gornjeg dijela tijela i jednostavno ovaj partner skače preko, to možete raditi u nekom vremenskom periodu, dakle 30-40 sekundi ili može biti neki određen broj ponavljanja i jednostavno se nakon toga zamijenite, vi držite, odnosno prijatelj drži plank, a vi skačete i to je zapravo ta cijela vježba. Peta vježba su čučnjevi i sklekovi, dakle, jedan od vas ide u poziciju skleka, drugi mu uzme ovako noge i stavi pokraj svoga tijela i u isto vrijeme kada on ide u sklek, vi idete u čučnje. I na kraju se možete odbaciti u stoj da bude uzanimljivije. A sad idemo na sljedeću vježbu. Evo, došli smo i do šeste, posljednje vježbe, ali nije zapravo posljednja, imamo još jednu bonus vježbu. Dakle, šesta vježba je zapravo prednost na prijatelju koji je u sklonjenoj poziciji. Dakle, jedan od vas treba napraviti sklonjenu poziciju, za one koji ne znaju kako to napraviti, kada video bude objavljen, ovdje će iskočiti kartica kako se razgibati da imate dobar pretklon. I jedan od vas treba sjesti na pod, napraviti pretklon, a drugi prijatelj treba zapravo staviti ruke na vaša leđa i zatim napraviti prednost. Dakle, obično razdružni prednost, također za koji će iskočiti video ovdje kada Dominik i ja to snimimo.
jer pokazat ćemo kako napraviti razložni prijenos. Dakle, vrlo jednostavna i jako zanimljiva vježba jer zapravo leđa prijatelja su malo nestabilna i zaobljena i onda je malo nezgodno držati prijenos, ali to je zapravo samim time učinkovitije i meni je i Dominik ovo osobno jedna najdražih vježbi i vrlo nam je zanimljiva ova vježba, a isto nadam se da će biti i vama i naravno napišite u komentar koja će vama biti, koja je vama zapravo najbolja vježba. Dakle, evo pogledaj sad malo bolje kako izgleda ova vježba, odnosno trebate jednostavno držati prijenos i jako je važno da laktove probate držati pružene cijelo vrijeme i naravno koljene i prsti trebaju biti pruženi jer ovo je ipak naravno gimnastička vježba, tako da trebate imati pružene noge i naravno pogled probajte usmjeriti ispred sebe i to je zapravo sve oko ove vježbe. I evo sada smo zapravo došli i do bonus vježbe koju smo obećali na početku videa. Dakle, stigli smo do bonus vježbe, a bonus vježba je sklekao i stoju sa pomaganjem. Dakle, vi i vaš prijatelj, jedan radi stoj, a drugi pomaže prijatelj u sklek. Znači, idete ovako u sklek i kad se dižete, vaš prijatelj vas mora ovako povući prema gore. I da, radite dobro, jedino ako se umorite obojica. I to je meni Filipu naša omiljena vježba i zato mi je baš najdraža jer se umorimo obojica. Dakle, jedna napomena čisto. Obojica, zapravo ovaj koji stoji, treba držati za noge i kao što je Dominik to lijepo rekao, morate uvući onog prijatelja koji radi sklekavi u stoju i zapravo morate se obojica moliti. Stigli smo do kraja ovoga videa i pišite nam dolje u komentarima koja je vama bila najdraža jedna. Isto tako, dolje u opisu ovoga videa imate link do članka koji se nalazi na web stranici gimnastičke gimnazije i tamo su zapravo ove vježbe još malo detaljnije opisane i to je zapravo što se tiče ovoga videa. Ovdje imate naš prvi video zašto je dobro koristiti traku. A osim toga možete pogledati i odnosno odraditi jedan brzi gimnastički trening kod kuće. Hvala što ste pogledali ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.